Dobrodošli u 427. emisiju Školska liga. Posjetili smo Plivački klub Dubrava, koji je prošle godine obilježio svoj 40. rođendan, u kojem je naučilo plivati preko 80.000 djece i koji je dao niz velikana svjetskog plivanja. Davne 1980. godine izgrađen je mali bazen u sklopu osnovne škole Marije Jurić Zagorke i vrlo brzo postao je baza za osnivanjem prvog plivačkog kluba u Dubravi, u kojem su djeca iz Dubrave, a i šire, dobila mogućnost učiti plivanje i koji je postao izvorom budućih plivačkih prvaka. Počelo je sve s namjenom obuke neplivača, učenika osnovnih škola. Budući da je sam smještaj škole, pa tako i bazena u istočnom dijelu grada, potencijalni korisnici mali neplivači dolazili su s područja cijele Dubrave, Peščenice, Maksimira, Sesveta, Velike Gorice, što je do sada značilo preko 80.000 mališana, koji su imali rijetku sreću da uspješno svladaju osnove plivanja. Obuka neplivača u početku je bila obveza profesora Nikole Papka, velikog plivačkog entuzijasta koji se od samih početaka borio, stvarao ovaj klub te ga doveo do zavidne razine na kojoj je i dan danas. Od zadnjeg našeg gostovanja na plivalištu u osnovnoj školi Marije Jurić Zagorke puno toga lijepog se dogodilo, a više o tome rekao nam je predsjednik kluba. Ekipno, djevojčice su djevojke ekipne prvakinje Hrvatske, dečki su 3 godine za redom drugi, sa intencijom da idu prema gore. Eto, plivački klub baš je poznat kako u Dubravi i Zagrebu i u cijeloj Hrvatskoj. Recite nam ono što je bitno, što bi željeli istaknuti za vaše sportaše. Pa mislim da je najveći uspjeh da smo imali predstavnika na redovnoj olimpijadi i na paraolimpijskim igrama. I da se Vincetić oprostio dostojanstveno. Istina, nije ušao u finale, ali jednostavno dolaze mladi i treba im prepustiti svoje mjesto. Na olimpijskim igrama? Da, na olimpijskim igrama Ema je bila 33. na 50 prsno, na 50 kravu 40 i neka i Vincetić je bio 9. na 100 delfin. A da je plivo svoj rezultat iz najboljih vremena, bio bi vjerojatno kandidat za medalju. Ali svoje veliko životno, posebno sportsko iskustvo na neki način pretače u vaš klub i trenira, on je trener u vašem klubu. Da, Vincetić je postao trener u školi plivanja sa najmlađim natjecateljima, znači početnici i izlazna godišta škole plivanja. Velika želja uprave i članova kluba bila je izgradnja većeg plivališta kako bi mogli postizati bolje i veće rezultate, te okupiti veći broj članova. I to se ostvarilo otvaranjem plivališta na Utrinama i Sveticama, a samim time uvjeti za treniranje su napokon dignuti na višu razinu. A prvenstveno treba reći da je puno djece u reprezentaciji u svim uzrastima juniorskom i seniorskom i da imamo 2 plivača druge kategorije, jedini hrvatski klub sa 2 plivača druge kategorije trenutno. I mislim da to ekipno prvo mjesto djevojke i drugo mjesto dečki koje se potvrđuje je dokaz da smo na pravom putu i da zapravo imamo još juniorskog prostora za napredak. Bili ste na Europskom juniorskom prvenstvu, 48. Europsko juniorsko prvenstvo, pa nam recite kako je bilo tamo, vaš rana. Pa naš predstavnik je bio 5. na Europskom prvenstvu, 50 leđa, sa juniorskim rekordom Hrvatske, 25-81 izvanredan rezultat. Usprkos svih problema koji su vezani uz koronu tog dana je jedan plivač iz hrvatskog tima imao i bio pozitivan, nije znao do zadnjeg časa da li će nastupiti ili ne, a i zapažen je seniorski nastup Eme Rajić na Europskom juniorskom, koja je bila u B finalu na Europskom juniorskom prvenstvu. Uz veliki broj plivača koji su ostvarili vrhunske rezultate i karijere, velik je broj trenera koji su utkali svoje ime u njihove svjetske uspjehe. A među njima je i naš sljedeći sugovornik, koji je u klubu proveo 36 godina neprekidnog rada. Pa evo, krenuli smo kao mladi entuzijasti i
sa nekakvom školskom sekcijom koja je prerasla iz izviđača u plivače. I mic po mic u našoj, u našem malom bazenu, našoj kadici, smo prikupljali djecu s godinama. Se to činilo djeci zanimljivo i sve više i više su dolazili. I tako smo mi malo po malo počeli i raditi i prave treninge, osim što smo učili prvo djecu plivati, pa onda smo vidjeli da ima i talenata, pa ajde zašto ne bi počeli i sa nekakvim ozbiljnijim radom, osim samog učenja plivanja, da to počnu djeca i trenirati i da još više zavole plivanje. Djeca su nam dolazili iz razno raznih razloga i mi smo to iskoristili. Probijali smo se kroz nekakvu drugu ligu, imali smo ovaj bazen pa smo nadoknađivali nedostatak velikih bazena po toplicama, išli tamo na te pripreme da vidimo kako izgledaju ti veći pravi bazeni na kojima ćemo se natjecati. I okupili smo jednu respektabilnu ekipu djece koja je iznijela klub i mic po mic sa, iz Dubrave pa do Utrina, pa sad sa Utrina došli na Svetice i do ostvarenja kao što su i prvaci Hrvatske ekipni i drugi i tako to u sada u prvoj ligi. Čak imamo i dosta plivača koji su nastupali i na olimpijskim igrama i Kristijan Vincetić, poznato je svima, paraolimpijskim, evo sada je bio i na zadnjima svojima u Tokiju. Znači, od jedne, ajmo reći, okupljališta djece, da se djeca imaju čime baviti van nastavnom aktivnošću, smo zapravo prerasli u jedan respektabilni, ozbiljni plivački klub. Kako smo već i spomenuli, od prvog dana u klubu je gospodin Nikola, koji se rado i sa sjetom sjeća tih davnih dana, kad je plivačka priča u Dubravi krenula. A zapravo krenuli smo u Mariji Jurić Zagorka, najprije prikupljanje i usavršavanje plivanja i jedan blaži oblik sportskog treninga. Vrlo brzo smo to pretočili u kategoriju koja se nastupa na B prvenstvima i kad smo 97. postali B prvaci, nekoliko godina za redom morali smo preći u A diviziju, a još smo uvijek ostali ovdje. I onda smo preselili cijeli pogon preko ljeta, jedan dio na Šalatu, jedan dio na Svetojanske toplice, spavali smo u Japetiću gore i spuštali se dole cijeli 4., 5., 6., 7. mjesec, djecu ispričavali iz škole na sve moguće načine i na neki način smo utemeljili nekakav ozbiljan rad na kojem se može temeljiti ovo danas, pogotovo dolaskom Draganje 2006. godine, prelaskom na Utrine na veliko plivalište i evo nakon Draganje Svetice i tu smo sad u top 2 kluba u državi. Preko 80.000 djece na vašem plivalištu je naučilo plivat kroz školu plivanja. Je li ima neki klub u Hrvatskoj koji se može pohvaliti isto tako s tim brojem? Pa rijetko koja sredina ima takvu sreću cijelu godinu plivati. Evo sada godinu dana nismo radili zbog poznatih okolnosti, ali nastavlja se van nastavna aktivnost i poduka plivanja se provodi na način kako se to provodila i danas. Do sada, znači drugi razredi dolaze na prvu provjeru, nakon toga se konstatira koji su neplivači po jednom određenom kriteriju znanja, hrvatskom kriteriju o znanju plivanja, gdje dijete između ostalog mora izvaditi predmet u vodi do visine prsiju. Nije česti slučaj da u jednom klubu treneri ostanu i rade više od 40 godina, ali upravo takav jedinstveni primjer je u plivačkom klubu Dubrava, gdje treneri neprekidno rade čak 4 desetljeća, što pokazuje veliku kvalitetu ovog kluba, zajedništvo i predanost radu. Pa je, mi smo zapravo u klubu dobra škvadra i družimo se, imamo i neka svoja druženja gdje se družimo familijarno jednom, dva put godišnje i to je postala tradicija
i prije smo ovoga se družili isto ovoga od početaka, čak i s roditeljima, ali sada se to malo pogubilo. Dobro, je takva su vremena, pandemijska, ovo ono. I uglavnom jedni drugima pomažemo, izlazimo u susret, nikad nije bilo problema za nekakvih zamjena kad neko ide na nekakva natjecanja, putovanja van države ili bilo kud. Uvijek se uskakalo, svak se javio šta može odraditi i dan danas je tako. Od početka je bilo tako i tako smo nastavili. Osnovna škola Marije Jurić Zagorke je jedna od rijetkih škola koja ima svoje plivalište i u kojem je naučilo plivati više od 80.000 djece. Pitali smo našeg sugovornika kako primjer iz Dubrave preslikati i na druge osnovne škole i što bi to značilo za razvoj plivanja u Hrvatskoj. A morate imati strategiju, država, sustav mora imati svoju strategiju ako želi se održati u športu. Sport je dosta stvar koja služi afirmaciji ljudi, pojedinaca i sustava i država, pa prema tome ako želimo biti poznati u svijetu kao što smo trenutno po nogometu, moramo ulagati i u druge bazične sportove, plivanje, gimnastika, atletika. Ja smatram da su to aktivnosti koje trebaju imati državnu potporu i moraju se provoditi u svim sredinama prema mogućnostima i onda sa 10-12 godina se djeca mogu usmjeravati u druge sportske aktivnosti, ali moraju naučiti plivati, trčati, hodati i one gimnastičke pokrete u prostoru se orijentirati. U vašem klubu imate stručne osobe, licencirane, educirane za, kao treneri plivanja, a evo prilika i da ih spomenemo i da kažemo ono što je njima. Jako puno ovoga je bivših plivača se usmjerilo i išlo na kineziološki fakultet završiti. Naši su svi treneri sa višom i visokom stručnom spremom, sa usmjerenjem plivanja i mislim da je jako važno da iz matice u kojoj si potakao i gdje poznaš mentalitet ljudi, okruženje, sposobnosti ljudi, da se puno lakše možeš nositi sa problemima, jer kad je došla korona i kad smo stali sa svim, mi nismo gubili nadu i evo, hvala Bogu, održali smo se, rezultatski smo se još poboljšali i nadamo se da će to ići u smjeru poboljšanja u kontinuitetu. Stručni rad u klubu je točno definiran i programiran, a kako je posložena stručna piramida od škole plivanja do seniora, objasnio nam je trener Robert. Pa evo ovako, imamo ovoga, krećemo odmah od jedne igraonice koja je samo subotom, tu su djeca petgodišnjaci koja tek su došli i kroz tu igraonicu uče osnove disanja, plutanja i tako ovoga rada nogu. Nakon toga dolaze u plivačku školu koja ima ovoga nekoliko grupa, odnosno stupnjeva. Kroz prvu godinu plivačke škole se uče osnove kraula i ležnog, u drugoj se već selektiraju ti najbolji pa se to sve dorađuje sa okretima, skokovima i eventualno još jednom tehnikom, ovisno kako grupa lovi. A u trećoj godini su već, pričam za plivačku školu, treća godina, tu su već sve četiri tehnike sa okretima, klizanjima, startevima, spremaju se i za svoja prva natjecanja, grupa 5 već ide polako u drugom dijelu ovoga školske, te treće godine, ovoga ide već polako na nekakva natjecanja na 25 metarskim bazenima gdje oni to mogu prakticirati, plove iskustva i onda nakon treće godine prelazi se na grupe 6, 7 i 8 na Sveticama. Tu su već natjecateljski treninzi, pomalo se i dosta se ovoga odrađuju ti nekakva natjecanja, barem jedan mjesečno. Nakon tih početnika imamo mlađe kadete, pa kadete. Iz kadeta se ide u mlađe juniore, juniore i mlađi seniori, seniori. Znači, kako se piramida ovoga diže prema vrhu, tako nažalost takav je sport, ostaju samo oni najbolji, najjači i tako se povećava intenzitet i količina treninga, jel? Eto, od igraonice, škole plivanja do olimpijaca.
Pa da, da, to je jedan normalan put, jer ovoga, prvo treba djecu kroz igraonicu zaigrati da zavole. Onda kroz školu plivanja ih dodatno motivirati kroz neke igrice, natjecanja sama u školi. Pa kroz neke, imamo mi uvijek nekako natjecanje na kraju školske godine, gdje dobe nekakve poklončiće nagrade. Onda ih to motivira, nastave dalje i kad dođu na veliki bazen, onda je još jedna dodatna motivacija i oni koji se navuku, a navuče ih se dosta, baš se doslovce navuku na plivanje, ti ostaju do kraja. Plivanje je izvanredan sport za sveukupno zdravlje djeteta. Poboljšava tjelesnu spremu, kontrolira težinu, čini djecu da se osjećaju bolje i s više energije, te oblikuje jako mišićno tkivo i kosti. Plivanje se smatra jednim od najkompletnijih oblika vježbanja. Osnažuje mišiće cijelog tijela, podiže vitalnost i jača kardiovaskularni sustav. Jedan od rijetkih sportova koji ne predstavlja gotovo nikakav napor za ligamente, hrskavicu i preporučuje se ljudima svih dobi. Zašto je treniranje plivanja bitno u ranoj fazi odrastanja djece, saznajte od naših sugovornika u nastavku. Stručna ste osoba u sportu, profesor tjelesne zdravstvene kulture, trener, osnivač kluba. Pa nam možete reći o jedno stručno pitanje, zašto roditelji bi trebali djecu u predškolskom nekakvom uzrastu upisati u bazične sportove, evo konkretno u plivanje? Pa baš zato što dijete koje zna plivati na neki način je siguran u vodenom ambijentu i okruženju roditelja, prijatelja, izleta, ne znam kojih sredina, da se neće utopiti. Znači, zaštitili smo mu život, a boravkom u vodi i s tim u svezi vi ste zapravo u bestežinskom stanju. Kardiovaskularni ili respiracijski, ili zapravo hrvatski rečeno dišni sustav donosi veliku količinu zraka i bolja je filtracija pluća. U bestežinskom stanju nema pritiska na zglobove i na kretanjem kroz vodu voda stimulira ili masira koštano-mišićni sustav, znači bolje aktivnosti za čovjeka nema, koja niti jedna aktivnost čovjeku toliko ne olakšava kretanje i poboljšava kretanje u svim dimenzijama. Posebno djeca koja su ili ulaze u budnu fazu razvoja, a naravno i onaj drugi dio, socijalizacija je itekako bitna. Je, bitna je socijalizacija i njihovo druženje. Ja danas sam svjedok, djeca koja su kod nas plivala se danas druže u privatnom životu. Evo tu su ljudi koji su završili fakultete, liječnici, odvjetnici, svu svoju djecu dovode u klub i kažu to su nam najljepši dani, najdraži dani, sa najviše emocija, sa najviše prijateljstva i ajmo reći tako životnog, dugogodišnjeg. Evo i ti si košarkaš i razumiješ sport i aktivan si do današnjih dana i vidiš koliko je zapravo sportsko druženje i sportski angažman koliko su bitni za rast i razvoj u mlađoj dobi, a kasnije u životu za prijateljstvo i za potporu. Roditelji su odlučili da njihovo dijete trenira sport, da se uključi u sport, predškolski uzrast, i što da ti roditelji odaberu za svoje dijete i zašto plivanje? Pa tri su osnovna, jel? Bazična sporta, atletika, gimnastika i plivanje, ali obično kad si trener plivanja i veliš plivanje, je zapravo ta tri bazična sporta najbolje za dijete. Onda veli svak svoje hvali, jel? Ali u principu je najbolje početi sa plivanjem, jer se tu dijete najbolje razgibava, na koncu konca nauče jednu životnu vještinu koja im može spasiti život nekad ili da oni nekom drugom spase život. Ne moraju biti vrhunski plivači, natjecatelji, ali doći i uživati u vodi, to je nešto posebno. I sam razvoj djeteta, cijela muskulatura, razvoj motorike, fleksibilnosti, pogotovo sada kada su im te sve torbe teške,
u principu spašavamo djecu da, da im ta leđa ostanu ravna, da, da se već ko mali ne, ovoga, ne savijaju i da ovoga, nemaju problema sa zdravljem. A poslije, ne znam, bar prvih 3-4 godine da provedu u vodi, a poslije su ovoga, u svakom sportu dobro došli jer su razvijeni i, i svuda se mogu uključiti i biti dobri. Evo, snimili smo nekoliko detalja na vašem treningu. Recite nam kako, koja je to selekcija i što je prioritet u radu te selekcije, što ste htjeli postići? Evo, ovo što ste snimili, to su dječica koja su sad druga godina ovdje i ovoga, oni sada, oni su prošle godine učili plivat crawl i leđno, sada će to usavršit ove godine da mogu plivat po nekoliko bazena ovoga u komadu i naučit će okrete, skokove i ovoga i to je to, jel? To je to i to će biti ovoga za natjecanje, za njihovo natjecanje u 6. mjesecu na kraju školske godine klubsko ovdje, jel? Pitali smo gospodina Nikolu kakav je osjećaj raditi i voditi klub u kojem je proveo neprekidno 40 godina. Kako smo rekli, eto, 40 godina je prošlo, proslavili ste, a i vi ste cijelo to vrijeme u tom klubu, zaista jedan dugi trenerski vijek. Kako vi doživljavate klub, klub ovaj koji ste osnovali, u kojem cijelo vrijeme radite, u kojem ste doživjeli puno lijepih trenutaka, manje loše? Ma je iz Kade, gdje smo mi bili u dvije grupe po 30-ak, gdje smo se mi tiskali ko ribice, sad imamo prostora za određeni napredak i pomak, ali ako želiš uspjeh u sportu, moraš biti ustrajan, moraš vjerovati u to i imam stvarno izvanrednu ekipu trenera, ljudi i suradnika i mi svaku stvar raspravimo i o svakoj stvari koju smatramo bitnim razmijenimo mišljenje. Ja nisam čovjek koji ima isključiv stav i koji misli da je uvijek u pravu i koji misli da zna sve i najviše zna je. Ne, to ne postoji. Mi smo jednostavno tim koji radi timski, uvažavamo jedni drugoga i iznalazimo najbolja rješenja koja su dali i odlične rezultate. Jer peto mjesto na Europskom prvenstvu je stvarno vrhunski rezultat. Dugo naši mladi plivači se nisu mogli pohvaliti sa takvim uspjehom. Osim što imate veliki broj djece, selekcija, škole, školu plivanja, organizirate i niz plivačkih mitinga, pa nam recite oni koji su najznačajniji. Evo sad ćemo imati paraolimpijsko natjecanje, festival plivanja u 12. mjesecu za paraolimpijce. Imamo svoj festival plivanja u travnju na velikom plivalištu i jedno i drugo natjecanje je na velikom plivalištu na Sveticama i mislim da smo dali svoj doprinos hrvatskom plivanju i da svakako ćemo slijediti ove odluke nedavno završene konferencije Hrvatskog plivačkog saveza i uzvratiti rezultatima i samim dolaskom predsjednika Plivačke federacije koji se pojavio prvi puta u Hrvatskoj i na neki način to je i samo priznanje hrvatskom plivanju. Sigurno je priznanje. Većina naših trenera je bilo na seminaru. Sigurno je priznanje, ali prepoznali su rad kako klubova, tako i Hrvatskog plivačkog saveza. Pa trudimo se, teško je sa ovom bazom od 5000 plivača stvoriti nekoga ko će ići na najviši nivo, mislimo na olimpijske igre, a pogotovo na olimpijsko finale, jednostavno sa tako malo bazom, ja ne znam, dao Bog, ali jako, jako teško. Što slijedi dalje? Koji su programi, ciljevi, želje vašeg kluba? Vi kao predsjednik. Da, imamo preko 500 članova u raznim programima i treba to organizirati. Imamo 9 uposlenih trenera i 2 vanjska suradnika, znači sve je to svrstano, 11 ljudi. Najveće opterećenje nam je poslije podne,
ne možemo toliko dobiti prostora koliko imaju interes. Mi smo, mislim, jedini klub koji se ne oglašava za upise, a jednostavno uvijek ne možemo sve upisati zainteresirane. Obično na kraju naše emisije kažemo, evo, prilika da pozovemo sportaše da dođu, odnosno djecu trenirati u vaš klub, da se uključe u vaš klub, da treniraju plivanje kod vas, eto, nije potrebno, jeste popunjeni. Jako nam je teško, uključili smo ili aktivirali smo grupu za usavršavanje plivanja i ona je puna. Znači, svi programi koje smo planirali i s kojima smo izašli pred ljude su popunjeni i hvala ljudima za povjerenje, hvala trenerima koji su svojim radom doprinijeli da imamo tako dobar rating. Roditelji su uvijek u dilemi u koji sport upisati svoje dijete i zbog toga smo dobili pravi savjet i informaciju od stručne osobe u sportu. Plivački sport im daje puno. Prvo, ovoga, daje im zdravlje. Ovdje se teško i ozlijediti. Drugo, ovoga, djeca se socijaliziraju, jako se povežu. Ovdje kod nas vlada jedno veliko prijateljstvo. Svu djecu učimo da budu prijatelji, da se međusobno pomažu. I na koncu konca sve to nauče jako lijepo plivati i da ovoga, na koncu konca i tim roditeljima je poslije, ja se volim našaliti, lako otići na godišnji odmor, jer onda ne moraju biti ko ovoga sokoli nad njima, da li će se utopiti, ne, nego to onda izgleda prekrasno i zapravo onda vide u što su utrošili svoje vrijeme i novac. A naravno, svi žele imati lijepo tijelo, a plivanje lijepo oblikuje tijelo. Pa mislim da plivanje najbolje oblikuje tijelo od svih. Ovoga, to svi ljudi mogu vidjeti, pogotovo kad gledaju ove natjecatelje, to izgleda prekrasno. Plivački klub Dubrava je svojim vrhunskim rezultatima i velikim brojem djece koja su prošla školu plivanja došao na sam vrh plivačkog sporta u Hrvatskoj. I taj rad su prepoznale gradske i državne institucije. Imamo prema kriterijima Zagrebačkog športskog saveza 3 plaće, participaciju za plaće, ne pune plaće, 3 trenera, iako po rezultatima smo tu negdje na 5 trenera. I mi ćemo biti klub koji će zatražiti da se i treneri kvalificiraju po vrijednosti i klub, a i treneri, tako da postoji mogućnost da možemo dobiti još jednog trenera kroz sustav sporta. Ja se nadam da neće biti zapreka za tako nešto. Evo, samo za kraj da još najavimo vaše sljedeće natjecanje, ono što želite istaknuti. Ma, u Zagrebu su Sveti Patrik, Vidra za ove mlađe kategorije, a brzo će i studeni miting mladosti, Grand Prix Hrvatski, tako da uvijek ima događanja. Znači, puno događanja. Ekipno prvenstvo je za čas na malom bazenu. Završila je još jedna emisija Školska liga. Sljedeći tjedan smo na teniskom centru Stare Ravnice u Zagrebu, odakle vam donosimo priču o teniskom klubu Futur. A do tada, pozdravlja vas ekipa emisije Školska liga.